Lijepi pozdrav. Eroticizam nije seks. Eroticizam je seksualnost transformirana vašom imaginacijom. Eroticizam je glad. Glad za životom, za dodirom, za povezivanjem. Zapravo on je strast za životom. I ako ga pustite u život, svoju životnu silu ćete održavati vitalnom, bez obzira na dob, spol, status i to kako sada izgledate i kako se sada osjećate. A možete ga pustiti u život najljepše, najjednostavnije u onim trenucima svjesnog ritualnog pružanja užitka. U trenucima samoodržavanja. Za one koji su prvi put ovdje, ostavit ću linkove na povezano video da možete sve povezati i pratiti, ali da bi objasnila kako eroticizam najljepše pusti u život, vratit ću se sad na minuticu u te trenutke. I što se konkretno zbiva u ritualnom pružanju užitka vlastitom tijelu? Vi zapravo dozvoljavate tijelu da vam vodi, da vam točno pokazuje što želi od vas, što mu godi. A inače ste bili naviknuti da vam mozak daje informaciju, pa primite od mozga informaciju što vam treba, pa onda radite nešto što ste negdje vidjeli, čuli, mislili da je ispravno. A u ovim trenucima pustite da vas vodi tijelo, vi ste svjesno prisutni u sadašnjem trenutku. I ako u tim trenucima uspijete se u svome tijelu, bez obzira kako izgleda i kako mu je sada, osjećati se dovoljno lijepo, željeno, senzualno. Osjećate taj eroticizam u svom tijelu još živ, jer se osjećate lijepo u tim trenucima. Ako uspijete imati spremnu zamjenu za onog kritičara u sebi koji vam tupi da vi nešto niste dovoljno, nešto lijepi, mladi, senzualni, dovoljno dobra prilika, da ne zavrijeđujete užitak, da ne zavrijeđujete prekrasne dodire, pažnju. Ako uspijete to zamijeniti narativom koji je dobar i koji dovodi u pitanje ove kritike koje ste navikli vrtiti u svojoj glavi, onda ćete uspjeti pustiti eroticizam u svoj život. Eroticizam je način na koji mislite o sebi, doživljavate sebe i gledate sebe. I on je radikalno prihvaćanje toga što jeste. I on dozvoljava da vaše tijelo, kakvo god da je, je dovoljno fantastično, da je vrijedno užitka. I da zna i davati i primati. I da se nema čega sramiti. Da je jednostavno ima pravo po rođenju, stečeno pravo, voljeti i biti voljeno i dijeliti užitak, pružati ga sebi i nekome drugome. Takav je moj način razmišljanja i takav način razmišljanja možete usvojiti, odnosno dozvoliti si, barem koketirati s takvim načinom razmišljanja, dok ga ne pretvorite u nešto što vama odgovara i ne usvojite na način koji je vama najljepši, najpitki, najodgovarajući i uživate više u svom tijelu. To će učiniti da kada krenete u novi odnos i dalje ćete dobro brinuti o sebi, ali ćete eroticizam nositi, voditi sa sobom u taj odnos i s nekim ćete od njega stvarati čistu, divnu, predivnu erotiku. Dakle, eroticizam ćete pustiti u svoj život ako uspijete stišati kritičara u sebi i u trenucima kada ste svjesno prisutni u trenutku da se osjećate lijepo u svom tijelu. Dostatno za sve ono što vi za sebe želite. Sve već imate i dovoljno ste dobri za to. Samo vam je potrebno da postanete toga svjesni. A postat ćete svjesni jer u ritualnom pružanju samoodržavanja svog tijelu,
svome tijelu, ste sve više sada, u ovdje, dižete vlastitu svjesnost. I zato sugeriram da svjesno pustite eroticizam u svoj život, neka vam posluži za podizanje vaše životne sile i održavanje vitalom te sile, te strasti za životom. A to vam je vrlo bitno jer će učiniti da doista uživate u procesu promjene kojom se očito bavite kada ste na ovom kanalu i očito vam je ona iz nekog razloga potrebna. A podsjećam, promjena nije mijenjanje, promjena je prihvaćanje svih dijelova sebe, pa i onog erotskog bića u vama koje je možda bilo jedan period života zanemareno. Pustite ga, dajte mu zraka, oživite ga, podignite ga i uživajte u njemu. Poklonite si eroticizam na dar i slavite ga. I ovo Valentinovo i slavite ga non stop cijele godine, uzvratit će vam, jer to je predivan dar koji kada si pružate jednostavno raste. Želim vam puno sreće, čujemo se i slušamo se i vidimo.